emisija. Sljedeća ugrožena vrsta Cedevita bomboni. Prirodni neprijatelj čovjek. Pronalazi ih u trgovinama i nemilice istrebljuje. Istraživanja pokazuju da je nemoguće pojesti samo jedan bombon i zaustaviti se. Za domaću zadaću probajte pojesti samo jedan. Cedevita bomboni. Bomboni na X. Hej, imamo nove susjede. O ne. Što? To su nove Colgate 360 četkice za zube. I? Zar nisi čuo novosti? Te četkice su izuzetne. Vidiš njihovu poleđinu? To je čistač jezika. To je što? Čistač jezika. Četkica Colgate 360 sa sistemom čišćenja cijele usne šupljine. Klinički dokazano uklanja više zubnih naslaga i u kombinaciji s čistačem jezika uklanja i do 96% više bakterija. Nadam se da naši šefovi ne čitaju novosti. Već jesu. Nova četkica Colgate 360 za temeljito čišćenje cijele usne šupljine. Colgate. Svjetski lider u oralnoj higijeni. Osvježi dan. Moja obitelj ponekad sliči na cirkus s 3 arene. Svatko ima svoju šaljivu točku i to mi se kod njih sviđa. Svejedno, kao krotitelj imam izvanredan trik za okupljanje. Tofife. Svi ih vole. Hrskavi lješnjak u karameli, preliven nugat kremom i finom čokoladom. To su moji cirkusanti. Puno zabave kriju Tofife. Ministri Europske unije odlučili. Pregovori s Hrvatskom odgađaju se do daljnjeg. Prvo pravilo Cosa Nostre. Ne govori o njoj. No jedan čovjek glasno će ustati protiv svih njenih pravila. Ono što će uslijediti kobne 1984. godine imat će posljedice za čitavu Italiju. Falcone u petak u ponoći 15 na RTL televiziji. Erotske noći na RTL televiziji. RTL televizija. RTL televizija. Od sada se možete osjećati najbolje svaki dan. Isprobajte revolucionarni Mach 3 Turbo iz Gilletta. Oštrice koje smanjuju trenje plus poboljšana traka za hidrataciju za najtemeljitije, najugodnije brijanje. Izgledajte najbolje svaki dan. Mach 3 Turbo iz Gilletta. Osvojite nagradu i zaigrajte s Beckhamom u Madridu. Detalje potražite na prodajnim mjestima. Recite, oni vaši elastični krediti, jel to vrijedi i za auto? Naravno, uz još niže kamate i povoljnije anuitete. Ne mogu vjerovati. Samo vežete kredit uz eure i uživate. Ja bi vezao uz švicarce. Samo izvolite. Te niske kamate, one vrijede i za stambene kredite. Ma za sve. Jesu to elastični krediti ili ne? Pa to stvarno nema nigdje. Ima. Kod nas. Rastezljivi po potrebi. Elastični krediti Zagrebačke banke. San svake žene je imati nekoliko kilograma manje, a upravo će vam takvu priliku pružiti Eksploziv i Tatjana Jurić. Antonija u Eksplozivovoj rubrici Skidaj kile izazvaće jednu od gledateljica da u mjesec dana smršavi više od nje i osvoji vrijednu nagradu. Ako želite smršaviti i pritom postati zvijezda, prijavite se putem prijavnice u časopisu Gloria. Skidaj kile, novi show Eksploziva na RTL televiziji. Ničim izazvan došao je iz svemira i promijenio svijet kakav poznajemo. A jedino što je ljudskoj vrsti preostalo je borba za opstanak.
u subotu u 22:05 na RTL televiziji. Umorstva i stravični zločini, njihovi su svakodnevni suputnici. Uočiti pomno skrivene tragove i vidjeti nevidljivo. Izazovi kojem su dorasli samo vrhunski stručnjaci za forenzičku medicinu. Za njih nema izgubljenog slučaja. Detektivska večer u nedjelju nakon filma na RTL televiziji. RTL televizija.